Pozdrav, ovdje Nev inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Volvo V60 iz 2012. godine sa 184.000 km. Znači, auto pokreće 1.6 dizelski motor od 84 kW, odnosno 115 konjskih snaga. Trenutni vlasnik je drugi. Servisiranje je dio ovlašteno, dio privatno. Gume na autu su iz 2021. godine i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Ovdje na blatobranu možemo vidjeti malo oštećenje. A što se tiče opreme na prednjem dijelu imamo parking senzore. Vidljiva su mala oštećenja od parkinga. Ovo nisu oštećenja, ovo je smola. Ostalo je sve više manje jako uredno. Ima ovakvih par sitnica. Također vidljivo i ovdje. Aluminijske felge sa zimskim gumama iz 2021. godine, kao što je napomenuto. Diskovi i pločice su u jako, jako dobrom stanju. Felga je malo oštećena. Krovni otvor. Lijeva strana vozila ima mala oštećenja. Također od parkinga, ništa prestrašno. Kao i zadnja felga. Ostalo je sve više manje jako uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu imamo parking senzore, isto malo oštećenje po braniku od korištenja i desna strana uredna. Što se tiče same unutrašnjosti, znači nema oštećenja, sve je uredno i poprilično očuvano. Sjedala su nešto između bijele kože i bež. Imamo naslon za ruku. Koža u vratima. Utičnicu od 12 V. Električni podizači za sva 4 stakla. Električno podešavanje retrovizora na struju. Oba sjedala su podesiva po visini. Tempomat, kožni volan. Display. GPS navigacija. Grijanje sjedala. Vozanski automatski klima uređaj. Automatski mjenjač, naslon za ruku, uredno, navigacija. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto odličan za neku obitelj, odličan je za neka putovanja, nije veliki potrošač s obzirom da je 1.6 dizelski motor. Tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav.